Suzuki je osvježio svoj uspješni SUV model Vitara, koja sada ima ažurirani dizajn, opsežne sigurnosne sustave i novi zaslon za infotainment sustav. Dok modificirani izgled popularnom gradskom vozilu daje još veću izražajnost, tehničke modifikacije povećavaju sigurnost. Uz sve to, Vitara zadržava svoje pouzdane pogonske sustave i prepoznatljiv karakter. Prednji dio je u potpunosti redizajniran, s jednostavnijim odbojnikom, izmijenjenom rešetkom i moderniziranim svjetlima. Dodan je i novi set aerodinamički oblikovanih aluminijskih kotača i dvije nove opcije boja. Uz novi prednji branik i masku motora, manje je detalja, čime Vitara ima čišći izgled. Ponuđene su dvije nove boje karoserije, a tu je i opcionalni panoramski krov. U unutrašnjosti redizajnirana Vitara donosi novi 9-inčni multimedijski zaslon koji podržava bežično povezivanje s Apple CarPlay i Android uređajima. Pomoću aplikacije Suzuki Connect možete pristupiti raznim informacijama na daljinu. Također istaknimo kako je Vitara opremljena širokim rasponom naprednih tehnologija za sigurnost i pomoć u vožnji. Pa tako nova aktivna potpora kočenja temelji se na dvostrukom senzoru i nudi veći raspon detekcije, registrirajući druga vozila, motocikle, bicikliste i pješake. Prilagodljivi tempomat rasterećuje vozača na dužim putovanjima, a sustav koristi radar milimetarskih valova i monokularnu kameru za mjerenje udaljenosti do vozila ispred. Pogonski sustavi ostaju isti. Osnovna varijanta je 1,4 litreni benzinski motor s turbopunjačem koji razvija 129 konjskih snaga, a opremljen je blagim hibridnim sustavom od 48 volti. Snaga se prenosi putem ručnog mjenjača sa 6 brzina. Također istaknimo da je dostupan i klasični hibrid koji kombinira atmosferski 1,5 litreni motor sa 110 konjskih snaga s električnim motorom od 33 konjske snage za ukupnu snagu sustava od 116 konjskih snaga. Ova verzija ima automatski mjenjač sa 6 brzina, a obje verzije motora dostupne su s prednjim pogonom i pogonom na sve kotače.